Već četvrtu godinu Plavi taksi skupa sa Udrugom sigurnost u prometu sudjeluju u projektu Ako piješ, ne vozi, samo nazovi. U akciji sudjeluju dva naša vozila sa dva volontera, vozača koji su se prihvatili da će to voziti. Akcija traje od 15.9. od 15.12. do 2.1. Svaki vikend od 9 sati navečer do 12 akcija traje. Pa mi nismo primijetili da je bila zafrkancija iti jednom, znači otprilike oko 30 poziva je bilo ovih godina u prosjeku, nekih 30 poziva. Znači akcija je više usmjerena ka mladim vozačima da je alkohol veliki neprijatelj vozačima. Pogotovo sad se promijenio zakon o sigurnosti u cestovnom prometu, kazne su velike, čak su zatvorske, a novčane ogromne.